Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u petak u Bujici, koja na jedan drugši način petkom analizira ono što se događalo, pa ćemo malo i o nekim događajima kroz cijeli tjedan. Pored ostalog, večeras ćemo govoriti o Vučiću i Plenkoviću koji se u Davosu vole javno. Komentirat ćemo i napad Milorada Pupovca na generala Hossa Antu Prkačina, s kojim ćemo pokušati uspostaviti kontakt i zamoliti ga za odgovor Pupovcu nešto kasnije tijekom emisije, što, vjerujte mi, bit će sigurno zanimljivo. A prije toga ćemo govoriti o nekim saborskim događajima vezanim uz Ukrajinu, Rusiju, Rusku i Srpsku pravoslavnu crkvu. A kada o tome govorimo, sigurno je jedan od najvećih stručnjaka i dobrih poznavatelja prilika unutar Srpske pravoslavne crkve i njezinog utjecaja na zemlje izvan Srbije u okruženju njihovom, gospodin Marko Jurić, kolega novinar, voditelj na podcastu Velebit. Gospodine Jurić, dobro večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, baš sam iznenađen ovakvim ugodnim uvodom. Morali smo najaviti, ali moram prije svega reći gledateljima da ste i danas bili izradi nekih stvari na sudu, da vas proganja zapravo državno odvjetništvo 30. siječnja, čini mi se, je nastavak procesa gdje Republika Hrvatska, umjesto da preispita legalnost djelovanja Srpske pravoslavne crkve na našem državnom teritoriju, oni ganjaju vas zbog toga što ste u jednom trenutku upozorili, a cijelo vrijeme upozoravate, na pogubnost njihovog djelovanja. Da, i zanimljiv je taj proces. Dakle, ja tu pokušavam na neki način objasniti to pjevanje patrijarha Srpske pravoslavne crkve, gdje on veliča četništvo, četništvo kao jedna ideja koja je izravna prijetnja Hrvatskoj kroz povijest, kroz domovinski rat, pa evo i neki novi incidenti o kojima i hrvatski obavještajni sustavi izvještavaju. Međutim, sud kao da na neki način prepisuje ono što državno odvjetništvo piše u svojoj optužnici, glatko odbacuje sve moje prijedloge, tako da evo, ja se sad nadam možda nekoj utješnoj verziji presude. Doduše, još nije gotovo, još to traje, sad još jedan, ne znam, već valjda jedno 15. ročište koje... Zapravo, tu se u Hrvatskoj, na hrvatskim sudovima nije toliko važno da budete osuđeni, nego daleko je važnije da budete suđeni, jer vas to onako provlači. Znate, svaki mjesec, svaka dva mjeseca vi se morate pripremati za to ročište, angažirati određene odvjetnike, čitati neke materijale. To vas prilično odvaja od nekih vaših svakodnevnih dužnosti. Poznajem neke ljude koji su zapravo izgubili zdravlje i neke druge svoje životne okolnosti, poslovne i tako dalje. Dakle, onako baš jedna kafkijanska situacija, rekao bih. Znači, namjerno vas iscrpljuju, povlače po sudima da se ne bi zapravo bavili svojim poslom i da vas onemogućavaju u novinarskom poslu. Pa, jer po nekoj zdravoj logici, dakle, bilo koji student prava, recimo, prve godine, znači, odbijeno je, tražili smo se da se kao svjedok pojavi Porfirije Perić, dakle, čovjek koji pjeva to što pjeva. Dakle, sud je to odbio. On kaže da zeva. Da, dakle, sud je to odbio. Mislim, nema logičnog objašnjenja zašto sud nije prihvatio naš prijedlog da on bude svjedok, pa neka kaže zašto, iz kojih pobuda, s kojim namjerom i tako dalje. Evo, pjevao je i Ante Prkačin, ali o tome kažem kasnije. A na početku ćete vidjeti njegovo pitanje, dakle, pitanje zastupnika DP-a gospodina Prkačina, premijeru, šefu HDZ-a Andreju Plenkoviću tijekom aktualca u utorak 17. siječnja. Gospodine predsjedniče, evo još jednoga koji nije podupro ovu vojnu misiju u Ukrajini. I da se niste sa toliko žestine okomili na one koji to nisu poduprli, moje pitanje iz vanjske politike bi krenulo preko Sarajeva, Berlina do Brisela. Međutim, sad idem na Ukrajinu. Pred kraj prošle godine usijali ste hrvatsku političku pozornicu pokušavajući nas uvjeriti da je pitanje potpore ovoj vojnoj misiji, pitanje života i smrti, pitanje časti ponosa, pitanje dostojanstva, pitanje sramote ili štete. Hrvatski narod vas nije podržao, ni mi ovdje u parlamentu. Evo vidimo, ušli smo u Schengen bez problema, euro je uveden, znači štete nema. Štetu ste možda doživjeli osobno vi,
ne nas 53 koji vas nismo poduprli, nego možda onih 20 koji su vas po savjesti podržali, pošto ih nije bilo dovoljno, izgleda da je savjest savjesnih otišla u prazno, što bi alkari rekli u ništa. Kako ste završili prošlu godinu, tako ste započeli ovu spektakularnim odlaskom na ovaj cirkus varijete u Vestinu. Na poziv Srpske pravoslavne crkve i Srpskog narodnog vijeća. Onaj ko pozna pravila i ponašanje pravoslavnih kršćana, zna da na taj dan pravoslavni kršćani sjede u svojoj kući, jel tako, poste i čekaju liturgiju sutradan. Zašto ste vi tamo išli? Ja vas neću pitati, ali ću vam reći zašto su oni vas zvali. Srpska pravoslavna crkva se nalazi u velikoj krizi. Vi ste morali doći tamo da ih poduprete, da se shvati da je srpstvo i pravoslavlje u Hrvatskoj jedno te isto. Ja vas više o pravoslavnoj crkvi neću pitati ništa. Neću vas pitati, jeste li ponosni na ta dva postupka? Poštovani zastupniče Prkačin, vi spadate u one koji su toliko poslušni Milanoviću da čak glasate protiv. U te spadate. To je važno da se zna. Junak, bravo, čestitam. To ste napravili tako da slijedite prorusku liniju koju on zagovara godinu dana. Ne vidim koja je analogija baš vas osobno da zemlju koja je među prvima priznala Ukrajinu tretirate na ovaj način, da svojim glasom, svojom savješću, svojom greškom, svojim inatom, ne znam čime, stavite na stranu Rusije. Pa šta vam bi? Od vas sam zadnjeg to očekivao. Morate nas pažljivo slušati i uočiti jasnu razliku između mene i Domovinskog pokreta na koji sam uticao, i Zorana Milanovića. Bez obzira na činjenicu što se nas dvojica ponekad nađemo i porazgovaramo, ali ja ne slijedim nikoga nego zdrav razum. Ni od jednog člana Domovinskog pokreta, specijalno zadnje vrijeme, niste čuli kako smo se mi nešto jako uplašili ako potpišemo, ako podignemo ruku, ako prihvatimo odluku, odnosno prijedlog Evropskog vijeća. Ne. Nego smo mi rekli da je to nama bez veze. Ako nismo prihvatili, i šta nam se dogodilo? I da smo prihvatili, tu je postojala samo stanovita mala opasnost, nikakva. Da ste vi s nama htjeli trgovati, da ste obračunali sa Srpskom pravoslavnom crkvom koja je nelegalna u ovoj državi, koja pljačka ovu državu, mi bi se s vama vrlo lako i jednostavno dogovorili. Kažete, slijedite Zelenskog. Zelenski je obračunao sa predstavnicima Ruske pravoslavne crkve. Što vi niste na isti takav način obračunali sa predstavnicima Srpske pravoslavne crkve dalje? Da vam objasnim zašto su vas zvali. Srpska pravoslavna crkva je u velikoj krizi. Evropski parlament, Bidenova administracija, pa čak i State Department raspravlja o zločinstvima, ili što bi Crnogorci rekli, o nepočinstvima Srpske pravoslavne crkve. U hrvatskoj javnosti je jasno da je ugovor Hrvatske države i Srpske pravoslavne crkve nelegalan, odnosno da je on ništetan, da je Srpska pravoslavna crkva u Hrvatskoj nelegalna. To je dakle jedini i temeljni problem i razlog što vas nismo podržali. Da je vremena, rekao bi vam, i podsjećate me na Smajlagu Čengića tamo negdje 48. kad je na Gatačkom polju bio, pa kaže pjesnik: džilitnuce ne pogodi cilja, kupit harač, ne skupit harača, kud sramote za takvog junaka, podnesite to. Hvala vam lijepa. Gospodine Juriću, kako ste vi doživjeli celu tu PR priču Andreja Plenkovića sa Ukrajinom, njegovo dociranje zastupnicima i Prkačinovo pitanje u krajnjoj liniji? Da, imao sam prilike razgovarati s nekim ljudima iz oporbe koji uopće, dakle, te kvalifikacije da su proruski igrači i tako dalje, ne, ono, smatraju ono kao jednom besmislicom. Dakle, radi se tu o nekim nijansama, a na koje je u ovom slučaju Prkačin upozorio kad je rekao: bili smo spremni trgovati. To je jako zanimljivo. Znači, oni su bili spremni trgovati ako se hrvatska vlada pozabavi sa statusom Srpske pravoslavne crkve, na što je ranije zastupnik Prkačin upozoravao. E sad, ako je Plenkoviću bilo toliko važno da dobije odgovarajuću potrebu u dvotrećinsku većinu, pa zašto nije pristao ući u takve nekakve razgovore, da vidi o čemu se radi? Mislim da je tu bilo, da ono što je, na što je zastupnik Prkačin upozoravao, je imalo temelje, jer cijela ta procedura nekakve tobožne legalizacije Srpske pravoslavne crkve izvedena je na način koji,
koji zapravo nije izveden, jer ona još uvijek, čini mi se prema onome što sam ranije slušao, nema status legalne institucije u Hrvatskoj, jednostavno nije registrirana u odgovarajućim tijelima, upravnim tijelima u Hrvatskoj. E sad, ako je Plenkoviću bilo toliko važno da dobije potporu, pa zašto nije išao u taj jedan razgovor, ne? A osobito zato jer Srpska pravoslavna crkva se cijelim nizom svojih nekih postupaka jasno deklarira kao vrlo snažna, bliska, a možda čak i jedina saveznica Ruske pravoslavne crkve. Ne? Primjerice, u lipnju prošle godine, znači u jeku agresije Rusije na Ukrajinu, u Moskvi je bio održan jedan festival koji je bio naslovljen Srpska utjeha ruskom srcu. Ne? To je bio nekoliko dana, desetak dana je trajao i na tom festivalu, uz nekakav prigodan program, velikodostojnici i Srpske i Ruske pravoslavne crkve su nekako postigli nekakav dogovor gdje su naglasili svoje zajedništvo, svoje nekakve bratske odnose i čvrstu, snažnu potporu, prije svega koju Srpska pravoslavna crkva u tom trenutku, kada je Ruskoj pravoslavnoj crkvi potrebna, daje. Ne? Davati u takvom trenutku potporu jednoj zemlji koja je po kriterijima i hrvatske vlade agresor, je onda otvara pitanje statusa te, dakle, ako to Srpska ako Srpska pravoslavna crkva daje takvu potporu, a Prkačin je bio spreman, odnosno Domovinski pokret, pretpostavljam, bio spreman trgovati, kako on kaže, odnosno razgovarati, pregovarati o tome hoće li se otvoriti pitanje statusa Srpske pravoslavne crkve, ne? Znači, na taj način bi Plenković zapravo jednim udarcem riješio dva problema, ne? Jer ako Srpska pravoslavna crkva na ovakav način daje potporu Ruskoj pravoslavnoj crkvi, koja daje potporu Putinu, vrlo jasno izraži, patrijarh Kiril je više puta rusku agresiju na Ukrajinu nazvao metafizičkim ratom protiv dekadentnog Zapada. Ne? Znači, da on na taj način daje tu jednu moralnu, duhovnu potporu koju onda slijede vjernici u Rusiji, na taj način učvršćuje status, položaj i to što vlast u Rusiji čini u odnosu na Ukrajinu. Dakle, Plenković je tu mogao jednim galantnim, jednostavnim potezom riješiti dva problema. Riješiti se, dakle, nekoga ko daje potporu agresoru, ono o čemu on priča, a s druge strane onda još i dobiti tu kvalificiranu većinu, dvotrećinsku većinu u hrvatskom parlamentu s kojom bi onda mogao otići u Brisel i reći evo Hrvatska je pristala. Kad govori gospodin Prkačin o trgovanju, naravno on je tu ironičan, s obzirom da Domovinski pokret tu čini se onda trguje za nacionalni interes. Oni znači traže da se raščisti pitanje SPC-a koje je na štetu Hrvatske, naših interesa, naših građana, našeg proračuna u krajnjoj liniji. Međutim, Plenkoviću je očito ugodnije surađivati s onima s kojima trguje na neki drugčiji način. A o tome recimo govori proces i poticaj u resoru sadašnjeg predsjednika kluba SDSS-a Borisa Miloševića. On kad kaže trgovina misli na fotelje Zekanovića i novac, poticaje, milijune, a ne na nešto što bi dugoročno Hrvatskoj državi i našim građanima donijelo dobrobit. Da. A mislim, reći trgovanje zapravo odnosi se na pregovaranje, ne? Znači da bi onda tu Domovinski pokret rekao evo daćemo vam potporu ako vi tu određene stvari prilagodite nekim našim ideološkim koncepcijama koje mi kao stranka imamo. Dakle, to je bit politike. Sve se svodi na kraju na pregovaranje, trgovanje. Dakle. Ali dajte mi recite zašto recimo tako veliki ukrajinofil, da prevedem na jezik Majde Burić, ukrajinoljubac Andrej Plenković, nije vođen primjerom jednog Zelenskog, njegovog prijatelja, koji je napravio cijeli niz radikalnih poteza kako bi spriječio pomaganje Ruske pravoslavne crkve u agresiji na njegovu državu. Da, vlast u Kijevu, Zelenski kao predsjednik je potpisao dekret kojim se zabranjuje djelovanje svih vjerskih organizacija na prostoru Ukrajine koje imaju veze sa Moskovskom patrijaršijom, odnosno sa Ruskom pravoslavnom crkvom. Ne. U Ukrajini djeluje dakle, Ukrajinska pravoslavna crkva, to je ispostava Ruske pravoslavne crkve. Od 2019. godine autokefalnost je dobila Ukrajinska pravoslavna crkva koja se zove Pravoslavna crkva u Ukrajini. Tu ima još i nešto, treća po veličini je grko-katolička crkva. To je posljedica nekih povijesnih zbivanja
Nakon pada, dakle, Ukrajina je bila pravoslavna, nakon pada Carigrada, jedan značajan dio Ukrajinaca prelazi na pravoslavlje, da bi tamo negdje u 17. stoljeću Carigradski patrijarh prepustio upravu nad Ukrajinskom pravoslavnom crkvom Ruskoj pravoslavnoj crkvi. I onda se tu sada isprepliču ti njihovi kolonizatorski zapravo odnosi do 2019. godine kada Bartolomej, Carigradski patrijarh, donosi dekret i daje autokefalnost Ukrajinskoj pravoslavnoj crkvi upravo u kontekstu tih događaja o kojima je Zelenski govorio u tom dekretu, jer političari i službe u Ukrajini su uočili da određeni dijelovi te Ukrajinske pravoslavne crkve koja je vezana uz Moskovsku patrijaršiju zapravo djeluju protiv interesa Ukrajinske države, što bi rekli špijuniranje, podrivanje, širenje defetizma ili nešto recimo prorusko, kao što kaže naš predsjednik vlade. Dakle, to što je on učinio je jedna suverena odluka jednog suverenog vladara. E sad postavlja se pitanje zašto suvereni vladar u Hrvatskoj ne može donijeti jednu sličnu odluku s obzirom na cijeli niz povijesnih iskustava koje Hrvatska ima spram takvih nekih pojava koje se vežu uz srpsko pravoslavlje, dakle četništvo, ne? Koje, dakle, imaju onako jedan krvav trag zločina do Domovinskog rata, a koji dan danas kad vidimo u cijelom nizu nekih izjava, recimo odlikovanje Vojislava Šešelja, ne? Odlikovanje čovjeka koji je, dakle, osuđeni ratni zločinac i koji ima isključivo koncepciju velike Srbije, dakle, na liniji Karlobag-Virovitica dole, Karlobag-Virovitica i Karlovac, da ne mislim. Srpska pravoslavna crkva zagovara ideju srpskog sveta kao jedan hibrid ruske ideje ruskoga sveta. Ne? Znači, ako oni imaju ideju nekakvog širenja tog svog Lebensrauma, životnog prostora, Vojislav Šešelj, osuđeni ratni zločinac, i to ima u svom ideološkom konceptu kao jedan deklarirani notorni četnik sa svime što ide u stolo, dakle sa onim zločinačkim elementima. Ovi ga, znači, Srpska pravoslavna crkva ih odlikuje, pa kako tome ne vidjeti određenu prijetnju? A dajte mi recite, kako ste vi doživjeli, general je to čini mi se upotrijebio i francuski nazvao nekom vrstom cirkusa, Plenkovićev odlazak na taj domjenak kod Pupovca, već tradicionalni, neki kažu najznačajniji događaj u siječnju već nekoliko godina. Znači, Andrej Plenković, koji je Ukrajinoljubac, ide tamo kod Porfirija, koji je rusoljubac, kod Dačića, koji je rusoljubac, i sad meni tu više ništa nije jasno. Šta je onda Andrej Plenković? Išao je tamo na noge onima koji podržavaju rusku agresiju na Ukrajinu. A predstavlja se potpuno drukčije. Najprije, je li to diskriminacija ostalih nacionalnih manjina u Hrvatskoj? Je li ikada ovako visoka delegacija, kao što je slučaj svake godine, kada odlaze na taj domjenak, otišla u posjet nekoj drugoj nacionalnoj manjini od 22 koliko su zapisane u Ustavu na neki njihov vjerski ili nacionalni praznik? Nije. Drugo, ona njegova izjava gdje on kaže da je Hrvatska bila izložena agresiji Miloševićevog velikosrpskog režima je zapravo skandalozna. To Plenković, oprostite, često ponavlja. Pa ne samo on, tu imamo cijeli niz. Dakle, on uvijek kaže Miloševićevog. Ali to možete, recimo, kad je godišnjica pada... Znači, ne Vučićevog, ne Šešeljevog, Miloševićevog. Kada je godišnjica pada Vukovara, to možete čuti na Hrvatskoj radioteleviziji, kada se govori o velikosrpskoj agresiji, o četničkoj agresiji, o agresiji agresora, o agresiji oni sa druge strane, o agresiji neprijatelja. Zašto se ovo što je Plenković rekao, kvalificirajući to kao agresiju velikosrpskog Miloševićevog režima, to je zapravo kao da im on nudi neku olakotnu okolnost. Nije na njemu da to čini, nego to bi srpski narod unutar sebe, odnosno unutar srpske države, morao odlučiti tko je to napao Hrvatsku državu. Ne? Dakle, oni su ti koji moraju reći
To su oni s kojima se mi ne slažemo, to su, ne znam, četnici, veliko Srbi i tako dalje, ali Srbi to moraju reći baš kao što su to i Njemci nakon Drugog svjetskog rata učinili, pa su se jasno ogradili od onoga što se događalo za vrijeme Drugog svjetskog rata. Kruna svega je bila kad je Willy Brandt 1970. otišao i poklonio se u Varšavi žrtvama nacističkog režima. Zašto Hrvatska ne zatraži od Srbije da se ona sama odredi i ogradi od onoga koje to učinio? Ali oni to ne žele i kao prvo, zamislite sad, ja ću parafrazirati Dačića ili Vučića. Njihove presice i prije sa Kolindom i sada sa Plenkovićem uvijek sadržavaju jednu nevjerojatnu rečenicu ili više njih. Oko nekih stvari se nikada nećemo složiti, zarezali, onda sjedi tamo u Davosu sa onim Filipovićem, što ne zna kako semafor funkcionira. Znači, oni se neće... Zamislite sad da je Willy Brandt rekao Francuzima oko nekih stvari se nikada nećemo složiti. Da je na taj način zapravo branio njemačku agresiju na Francusku. Ali kako uopće može... Pa oni se moraju, pa temelj neke izgradnje odnosa je da se oni slože s nama u kvalifikaciji da su napravili agresiju na Hrvatsku, da plate odštetu. Uz ostalo, dakle, to je temelj, to je preduvjet za bilo kakav. Ali oni se slažu i Plenković, i Vučić, i Dačić, i Radman, da oko nekih stvari se nikada neće složiti. Sjećate se kada je bila priča o ratnoj odšteti u trenutku kada je Vučić došao u posjet. Onda je Plenković nešto promrmljao da će zatražiti, da će pričati o ratnoj odšteti. I što je s time? Gdje je nestala ta priča? Ne? Umjesto da Hrvatska zatraži ratnu odštetu od Srbije, Hrvatska zapravo plaća ratnu odštetu obnavljajući kuće i Hrvatima i Srbima koje su srpski agresori, odnosno Srbi, JNA i tako dalje, sva ta ekipa koja je dolazila. Koji su to porušili? Ajmo sad vidjeti političkog predstavnika tih što su rušili, gospodina Milorada Pupovca. On se žestoko okomio ovoga puta potpuno izravno na generala Prkačina. Doduše, kad u Saboru govori o generalu, onda prvo provjeri je li general otišao na WC ili negdje, pa onda priča. Sad je to napravio iz sigurnih odaja, dakle, ponovo u nenazočnosti generala koji će ga nešto kasnije možda čak i pozvati na sučeljavanje. Vidjet ćemo, ali pogledajte Pupovčev napad na Prkačina. Zastupnik Ante Prkačin opetovano i bez ikakvog ograničenja i bez ikakvog upozorenja sa saborske govornice širi mržnju prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Jednoj manjinskoj crkvi, kakav je i narod unutar kojega ta crkva živi. Demonizira je i pretvara je u objekt mržnje. Unatoč svim nastojanjima koja od strane vodstva te crkve, kad je posrijedi Hrvatska, dolaze u najistaknutijem duhu ekumenizma. No to nije sve. Ne tako davno, sa saborske govornice, Ante Prkačin je izjavio da su Srbi svedeni na podnošljivu mjeru, ali da će i nakon toga isti zastupnik pjevati pjesme u slavu zločinaca iz Drugog svjetskog rata, u slavu Jure Francetića, Rafaela Bobana i poglavnika Ante Pavelića. To je nešto što predstavlja ozbiljan i sistemski problem u našem društvu. Od kreme za lice pa do porasta cijena ili mjera u okolnostima pandemije, a kamoli u odnosima međudržavnim i međuetničkim, cijela priča uvijek završi na Srbima. U našem društvu, zaključit ću s tim, i za dom spremni, ne bi smjeli imati pravo javnosti, a ako se pojave, morali bi biti sankcionirani. Kad Pupovac priča, uvijek čekamo da će se nešto strašno dogoditi. Napeto je
onda napetost traje i ništa se ne dogodi. Sad ovo krema za lice i to nije Limun spomenuo, ali dajte mi prokomentirajte sad taj njegovo prozivanje i njegovu obranu, a to je tu se najviše uzrujao, Srpske pravoslavne crkve. Smiješno mi je kad Milorad Pupovac nekome govori lijepi etiketu govor mržnje. Ne? To mi je zaista smiješno. Evo, recimo, njihov tjednik novosti koji izdaje Srpsko narodno vijeće, naslovna stranica, to je bilo kada Jakov Selar dobio nagradu grada Zagreba. Pazite, naslovnica je bila nagrada smrada Zagreba. Nagrada smrada Zagreba. Znači, nazvao je hrvatski glavni grad smradom. Dobro, nije još Tomašević bio na vlasti. Je li to govor? To nije govor mržnje, ne? Recimo, kad su bili oni požari prije 3 godine, lijepa naša, lijepo gori, ne? Lijepa naša, lijepo gori. Što se s time htjelo reći, ne? A, možda se htjela pozvati kakva devojčica s traktora da bude devojčica sa žigicama. Da, kad su pali ona dva hrvatska miga, ne, 2 tjedna za redom su išle naslovne stranice parafraza onog povika iz Domovinskog rata, oba dva su znači, pala. Znači, Pupovac se jednako, njegove novosti su se vesele kao i mi kad smo srušili. On tu priznaje da je njihov. Danke Deutschland, recimo, obračun sa Thompsonom, dakle, gdje mu se stavlja srp ispod vrata. Ne? Ili ovo Oluja od Domira, gdje je hrvatski vojnik prikazan kao vampir koji pije dajte krv. Dajte da vidimo to malo bolje. Koji pije krv, evo tu, valjda nekako je. Ali, gospodin Marko, ko to financira? Jel to financira Pupovac iz svog džepa ili se u njegov džep od negdje slijeva? Nažalost, to financiramo mi, vi, ja, evo tu ljudi u režiji, svi građani ove Hrvatske, svi mi to financiramo i to jako, to su konkretni svoti, to je negdje blizu 4 milijuna kuna na godišnjoj razini. Oni su čuli, zapravo on je napao ovdje Prkačina i zbog ove izjave da su sa saborske govornice već smo je puštali da su Srbi, citiram, svedeni na pravu mjeru. Međutim, zaboravio je reći kontekst, kao i uvijek, kada mu to ne odgovara. General Prkačin je to govorio u kontekstu vlastitog sablažnjavanja spram činjenice da mnogobrojni ukrajinski izbjeglice koji su došli u Hrvatsku, a koji žele ići u crkvu, nisu dobili mogućnost da izaberu hoće li ići u pravoslavnu hrvatsku crkvu, pa im je čak i Hrvatska biskupska konferencija izašla u navodnim znacima na ruku i dala im srpskog pravoslavnog svećenika, što je potpuna katastrofa. Dakle, svećenik crkve koja podržava one koji su ih potjerali iz Ukrajina im govori o ekumenizmu. Da, to je čudna odluka Hrvatske biskupske komisije zapravo za ekumenizam, koji su razmatrali situacije među ukrajinskim izbjeglicama, koji su odbijali da taj pastoral nad njima rade predstavnici Srpske pravoslavne crkve i to isključivo iz razloga što Srpska pravoslavna crkva podupire Rusku pravoslavnu crkvu koja je izvršila agresiju. I sada tu Hrvatska biskupska konferencija, odnosno komisija za ekumenizam, radi onako jedan odstojanje od toga, jedan rezervni položaj, kaže daje kao upute da bi trebalo svakog pojedinca, svakog čovjeka izbjeglicu tretirati u dostojanstveno prema njegovim okolnostima, sa suosjećanjem, ne? Ali u konačnici donosi zaključak gdje kaže da pastoralnu brigu za sve pravoslavce treba preuzeti Srpska pravoslavna crkva. To je teško je za to povjerovati. Dakle, crkva koja je prije par mjeseci bila u Rusiji, u Moskvi i sudjelovao na toj konferenciji Srpska utjeha ruskom srcu, sada bi trebala davati utjehu ukrajinskim srcima. Koje su njihovi domaćini protjerali. Da, a jeste čuli ovo, to je išlo po društvenim mrežama, jeste čuli ovo kako Prkačin pjeva Juri i Bobanu, jeste to poslušali? Nešto sam dao. Mislim, to nije vijest. Ja to čisto s profesionalnog stajališta ne razumijem. Evo. Sad, vijest je da u Zagrebu vozi tramvaj. Evo, to vam je otprilike aktualno koliko i da Ante Prkačin pjeva Evo zore, evo dana. Ili, na primjer, zato što mi je još tu bilo zanimljivo? Prije svega, tko pjeva zlo ne misli. Mržnja se ne širi. Čovjek očito dobro pjeva. Pjeva poznatu pjesmu i još je kraj lijepe žene.
Stoji. E sad, kod nje ona je navodno samo otvarala usta. I sad, zašto se njemu uzima za zlo što je to pjevao, a Porfiriju se ide na noge, koji je pjevao o Momčilu Đujiću? Znači, zašto Milorad Pupovac nije sazvao presicu zbog Porfirija i rekao da je to što je on pevao u Chicagu govor mržnje i da je pevao osuđenom ratnom zločincu, za razliku od Prkačina koji smatra da je pjevao ljudima koji legalno ono, na sudu nigdje nisu nikad osuđeni? Teško je to razumjeti. To je jedna politička patologija koja je prisutna u toj hrvatskoj političkoj eliti to dugi niz godina. Ne? Mi možemo ići sad kroz povijest, recimo 1908. veleizdajnički proces kada je tadašnje vlasti su locirale oko 50-ak uglednih Srbina koji su bili na vezi sa ondašnjim obavještajnim sustavom Kraljevine Srbije. I pokrenut je bio taj postupak. Pa negdje ono, jedan značajan broj Hrvata se pojavio, ugledni Hrvat u ono vrijeme, uz ostalo onaj Tomaš Masarek recimo, koji su stali na stranu Srba bez da su u potpunosti bili upućeni u detalje. I sad to je baš poput jedne patologije koja je vidljiva i kod, evo, kod ljudi koji danas vode državu. Ne? Možemo ići malo dalje, recimo Sanader, možemo ići još malo dalje, doći do Račana, onda Tuđmanovo vrijeme ćemo preskočiti, ali idemo dalje tamo do Jakova Blaževića, Savke i tako dalje, Tita i cijela ta plejada. Zaključno, evo recimo zajedno s tim veliznačkim procesom, jer dakle tu prvu srpsko-hrvatsku koaliciju su osnovali Svetozar Pribičević i Franc Upilo. Franc Upilo je bio onako jedan hrvatski idealista koji ipak je vodio to u pravcu ostvarenja nekih hrvatskih interesa. Smeta im je i šta su napravili. Srpska tajna služba je podmetnula dokaze za onaj Fridijunov proces koji ide godinu dana kasnije gdje se izbacuje Supila iz igre. Dakle, to je u tradiciji te neke hrvatske političke, tog hrvatskog političkog pamćenja. To je zaista teško objasniti ta jedna servilnost. Evo primjerice, 2004. godine potpisuje se bilateralni ugovor između Hrvatske i Srbije o zajamčenim zastupničkim mjestima. Znači, tri mjesta, ide po postocima, ali otprilike tri mjesta bi trebalo biti u Hrvatskom i tri mjesta za hrvatsku manjinu u srpskom parlamentu. Odmah nakon potpisa Hrvatski sabor je to u roku od mjesec dana verificirao, učinio to važećim. Ne? Srpski sabor to nije do dana današnjeg. Nedavno sam, prije možda 2-3 godine, njihova predsjednica vlade Brnabić je rekla da to njima ne treba takav ugovor. Ali zato Plenković, Pupovac i Vučić sad kao veliko postignuće ističu ulazak Žigmanova u vladu Srbije, a zapravo je pozadina cijele priče vezana za ovo što ste sad vi govorili. Plenković i Hrvatsko-srpska trgovačka koalicija i nepravedan izborni zakon, diskriminatoran prema većini, prema Hrvatima, njima omogućuje privilegiranu mogućnost ulaska u parlament. Onima je to zajamčeno. A prešućuju da se Žigmanov sam izborio bez privilegirane mogućnosti kod izbora za ulazak i tek je onda postao... Dakle, uspoređivati ulazak u Skupštinu Srbije Žigmanova na normalnim izborima s jedne liste i sa privilegirane liste Milorada Pupovca u Hrvatski državni sabor je potpuni politički falsifikat. Da, Žigmanov ima legitimitet. On je bio u koaliciji sa nekim drugim strankama, mislim sa nekim mađarskim itd. Dakle, on dobiva legitimitet jer dobio je odgovarajuću kvalificiranu većinu. Svi ovi ljudi koji sjede kao predstavnici nacionalnih manjina u Hrvatskom saboru nemaju to. Svi su oni dobili po 10, 50, 100 glasova u glave. Ne? Javljaju mi iz režije da sad moramo ići za Slavonski Brod, gdje ekskluzivno nas čeka gospodin Ante Prkačin koji će prokomentirati napade Milorada Pupovca koje je izravno, po prvi puta izravno, doživio jučer sa presice vladajućeg SDSS-a. Generale, veliki vam pozdrav i nije nam jasno gdje ste to vi. Vi ste u Brodu, ali gdje se nalazite sada? Velimire, srdačan pozdrav tebi, tvojim gledateljima. A najsrdačniji pozdrav dvojcu Plenković-Pupovac, koji su napokon otvorili ovaj naš problem koji ja zapravo sam pokušavam otvoriti zadnje dvije godine. Nalazim se u teretani. Od sutra počinjem vježbati. Pa sam došao malo osjetiti atmosferu. Evo, o tome se radi.
Znači, neće vas baš tako lako izbaciti sabora nakon treće opomene ako slučajno dođe do toga, ali ćete biti u formi. Za njih sam ja spreman i ovako, ali od viška glava ne boli. Optuženi ste od strane Milorada Pupovca da širite mržnju prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ko je vaš odgovor na tu optužbu? Ja iznosim samo istinu o Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Što je ta istina crna, čak puno crnja nego je ja prikazujem, to je druga stvar. Molim lijepo da gospodin Pupovac i njegov koalicijski partner da odgovore na jedno od onih postavljenih pitanja i da opovrgnu jednu od onih mojih tvrdnja o Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Dakle, da je to najzločinačkija, prema hrvatskom narodu, najpodmukliji i najuporniji neprijatelj. Molim lijepo, neka mi se odgovori, neka prokomentiraju Valerijanove memorandume koje Plenković ne zna, a Pupovac jedva zna. I ponašanje Srpske pravoslavne crkve od utemeljenja. Dakle, sve što sam rekao, sve stoji, sve mogu potvrditi. Moje zadovoljstvo je neograničeno. Milorad Pupovac je izbjegavao sučeljenje sa mnom. Stegli su ga sa svih strana, on je morao progovoriti i dao meni priliku da govorim i ja. Dakle, ja ga pozivam. Ja znam da bi te bilo vrlo drago i da bi ti bio sretan da se zakaže meč kod tebe u studiju. Ali evo ja njemu idem u Srpsko narodno vijeće. Pa tamo neka oni Saša Kosanović se nađu da idemo jedna prema dva. Još bolje neka ide Andreju Plenkoviću, svom koalicijskom partneru, u kabinet premijera ili predsjednika vlade, pa da i tamo raspravimo o svemu ovome što je onako nemušto iznio u toj tiskovnoj konferenciji. Gospodine generale, on tvrdi, pored ostaloga, da je Srpska pravoslavna crkva manjinska crkva koja širi ekumenizam u Hrvatskoj. Kakav je vaš odgovor? Za vas je rekao da vi takvu crkvu demonizirate. Ja ne demoniziram crkvu, nego samo spominjem činjenicu da je ta crkva bez legitimiteta u Hrvatskoj, da ona funkcionira na temelju jednog skandaloznog, da ti kažem, kretenskog ugovora kakav je potpisao hrvatski premijer, predsjednik hrvatske vlade, jer ja ne znam narod koji takve kretene bira na čelo države kao što su to Hrvati. Dakle, ugovor je sklopljen sa hrvatske strane na najvišoj razini državnog dostojanstva rukom predsjednika vlade, a sa srpsko-pravoslavne strane taj ugovor je potpisao izmišljeni predsjednik nepostojećeg episkopskog savjeta nelegalne Srpske pravoslavne crkve u Hrvatskoj. Velimire, ovo ti je u politici matematika, ovo je sve provjerljivo. Vidjeti, dakle, ta crkva nije upisana u evidenciju vjerskih zajednica. Nije upisana radi toga što se ne želi upisati. Jer ako se upiše u evidenciju vjerskih zajednica, ona će dobiti priznanje automatski, ali tada priznaje Hrvatsku državu i tada u Hrvatskoj državi ona mora imati svoj žiro račun, odnosno mora imati svoju riznicu. Ako ima riznicu, onda ministar financija treba kontrolirati njihove prihode, kao što progoni frizere Hrvatske, kao što progoni vlasnike malih ugostiteljskih objekata i koje kakvih obrtničkih zadrugica, tako će prekontrolirati njihov račun. Oni uzimaju ogroman novac koji dobivaju na ime rente, na ogromnu, isto tako ogromnu hrvatsku imovinu, imovinu hrvatske države koja je stvorena i koju je država i pravoslavlje priskrbljivalo tokom stotina godina u Hrvatskoj. Ali Srpska pravoslavna crkva u Hrvatsku dolazi tek 1920. godine. Tek tada. I svu imovinu koju je hrvatsko pravoslavlje sticalo iza Habsburške monarhije, iza hrvatsko-ugarskih kraljeva i tako dalje, sve je to pripalo njima i Pupovcu, iako nije nešto ekstra upućen u to, je jasno da se o nečemu crnome radi. On je dvije godine trpio, ali doterlo je cara do duvara, on je morao mene prozvati i zato u pusu šaljen, nije me mogao bolje obradovati, bolji poklon nisam mogao dobiti još ako nagovori svog koalicijskog partnera Andreja Plenkovića, koji je najveći zaštitnik
Andrej Plenković je najveći zaštitnik interesa Srpske pravoslavne crkve, koja čini zlo u Hrvatskoj, koja ne čini zlo samo u Hrvatskoj, nego i Crnoj Gori i okolini. Ja moram spomenuti sljedeće, da je u pravoslavlju pravilo sljedeće, da svaka pravoslavna država ima svoju crkvu i svaka crkva ima svoju državu. Jedini izuzetak su Ruska crkva, Ruska pravoslavna crkva i Srpska pravoslavna crkva, zato što je Ruska u Ukrajini, pa rekao Andreju Plenkoviću u onom zastupničkom pitanju, ako ti je stalo do Zelenskog i Ukrajine, kako je Zelenski obračunao sa Ruskom pravoslavnom crkvom, obračunaj i ti sa Srpskom. Da Andrej Plenković zna politiku, je meni puno značajniji nego li Pupovac, da on zna politiku, on bi shvatio kakvo zlo na Balkanu čini Srpska pravoslavna crkva, da ih je prije dvije godine načeo u Hrvatskoj. Vjerujte da izbori ne bi završili tako kako su završili u Crnoj Gori. U Crnoj Gori je uništena vlada, uništava se država, a naš veliki državnik koji zna vanjsku politiku, nevjerojatno, nema o tome pojma. Dakle, molim ih, ljubim ih jednog iru na meč, momci, ako imate znanje, ako imate pamet. Gospodine Prkačin, zamjera vam Pupovac i izjavu sa saborske govornice kada ste rekli, citiram, da su Srbi u Hrvatskoj svedeni na podnošljivu mjeru. Pa on to meni zamjera. A ja sam rekao jednu veliku istinu. Srbi su zaista na 3%, ali ih nije na tu mjeru sveo Ante Pavelić i Maks Luburić. Na tu mjeru ih je sveo Slobodan Milošević, odnosno Franjo Tuđman, koji ih čak nije htio niti tjerati. Oni su, provodeći velikosrpsku politiku, završili su tako kako su završili. Oni su u Hrvatskoj cijelo vrijeme bili remetilački faktor. I normalno da jedan hrvatski domoljub, kao što sam ja kažem, svedeni su na podnošljivu mjeru, jer u toj su mjeri da nam ne mogu više nikakvo zlo napraviti. Da ih je 13%, opet bi nam zlo pravili. Opet bi danas sutra balvani se pojavljivali, danas sutra nasilja, danas sutra razbojstva i tako dalje. Generale, kao i uvijek, Pupovac je za metu uzeo i pozdrav za dom spremni i ponovio svoj zahtjev na istoj presici, govoreći o vama, da se mora strogo sankcionirati. E, Pupovac govori ono što govore Goldstein, Jakovina i Klasić. Pupovac nije samo u hrvatsko-srpskoj koaliciji sa Andrejom Plenkovićem i ovim jadnicima iz HDZ-a, nego je on u još boljoj koaliciji s ovim hrvatskim kvazi povjesničarima koji su zapravo dobili katedre i filozofskog fakulteta, koji su dobili kamere hrvatske televizije da šire laži. Gospodine Pupovac, mi vama istinu o drugom svjetskom ratu ne priznamo dok ne otkopamo Jasenovac, to se lako napravi, ali to ne spriječava Pupovac, to spriječava Andrej Plenković. Dok se ne otkopa Jasenovac, dok se ne vidi što je bilo 27.7. u Srbu, to je datum koji se slavi kao dan ustanka naroda Hrvatske i Bosne i Hercegovine, a taj dan su ti takozvani ustanici ubili više katoličkih svećenika u Srbu i okolini nego hrvatskih vojnika, jer tamo hrvatske vojske nije uopće bilo. Tad su na ražnju pekli katoličkog svećenika Juraja Gospodnetića. Najveća sramota će pasti na Andreja Plenkovića, jer je njemu to objašnjeno, on zna o čemu se radi, unatoč tome on se pravi lud, ali uskoro će biti pametan, samo pamet neće koristiti. Mislim na Plenkovića, a ne na Pupovac, on je Pink Zibren. Milorad Pupovac ima toliko snage koliko mu da Andrej Plenković. Ja sam to rekao kod tebe u emisiji, ja sam to rekao 7 puta. On kao on meni nije zanimljiv. 3% i nema nikakve težine. Ima težine koliko mu da Andrej Plenković. Zadnje pitanje. Zamjerio vam je i to što lijepo pjevate. Ovoga puta mu je zasmetala pjesma Evo zore, evo dana, koja je objavljena na nekim društvenim mrežama. Juru Francetića i druge o kojima ste pjevali nazvao je, citiram, ratnim zločincima. Pa šta biste vi odgovorili Pupovcu? Je li to nešto novo? Meni zamjerio što lijepo pjeva. Pa to je trebao zamjeriti mom pokojnom ocu i majici što su me talentirano stvorili. A što se tiče same pjesme, on će proći. Ako još jednom spomene Juru Francetića kao zločinca, on će proći onako kako je trebalo proći ono avarsko žgepče Kezme Stipe Mesić, koji je rekao da je Jure Francetić ratni zločinac. Pa su nasljednici Francetića koji žive u Italiji priprijetili Stipi Mesiću da će ga tužiti, jer nikada
Nijedna međunarodna institucija nije dokazala da su Francetić i Boban zločinci, kao što se dokazalo da je Josip Broz deveti zločinac u svjetskoj povijesti. Znači, iduće spominjanje Francetića i Bobana kao zločince slijedi tužba. Gospodine generale, hvala vam lijepa. Uz još evo jedno pitanje, hoćete li se možda ispričati kao što to rade zastupnici HDZ-a Miloradu Pupovcu? A baš sam htio predložiti, nek predloži Plenkoviću da izvrši na mene pritisak kao na onu nesretnu Majdu koja je meni zapravo simpatična i draga. E, ima ljudi koji drugčije gledaju. A Velimire, ti mene znaš i nek javno zna. Ja vodim računa da ne pogriješim, da ne kažem zlo, da ne kažem neistinu. Ali ja se ne kajem i ja se ne ispričavam. Eto, generale, hvala vam lijepa na javljanju. Ode general valjda trenirat, diže utege sad da može ići na sučeljavanja. On se ne namjerava ispričati, Majda Burić se ispričala, ali se Plenković nije ispričao, jer on je govorio drugima da su rusoljupci, pa po toj istoj logici, ako je uvredljivo, a nije uvredljivo nikog ljubiti, zapravo je ružno kada nekoga mrziš. Zašto ne govorimo o tome tko su hrvatomrsci u Hrvatskoj? Da. Imao sam neki dan, nam je na podcastu gostovao Denis Šeler, hrvatski dragovoljac u Ukrajini, u pukovni Azov. I sad je onda ispričao što je doživio na terenu. Dakle, svakako pogled koji ono ima određenu razinu pristranosti, jer je čovjek tamo se borio za Ukrajinu. Dakle, tu ne treba dvojiti. Međutim, iznenadila nas jedna ogromna količina komentatora koji su nastupali sa nekakvih, ne znam, ruskih ili kakvih već pozicija, gdje su u potpunosti obezvrijedili sve ono što je pričao. I zapravo ta količina, recimo, obično bude 400-500 komentatora, ovdje je bilo preko 1000 i nešto. Ne? Dakle, daleko više. E sad, jesu li to, govori se o tim nekim službama koje organiziraju to i tako dalje, ili su zaista samo ljudi, ne znam. Ali tu zbilja se nešto zakuhalo. Evo, ja pozdravljam dakle te ljude koji ljube i Rusi. Neka, to je legitimno. Ne? Držimo dakle i ovu jednu stranu i neka ovo. Međutim, znate šta je tu problem u ovoj priči i što, o čemu sad? Uh-huh. Suština svega ovo što mi radimo je zapravo jako tužna. Ne? Jer pazite, i pravoslavci su kršćani kao i mi katolici. Ne? Jake su male razlike između pravoslavaca i katolika. Dakle, hijerarhija koja je dakle, na vrhu papa ili patrijarh. Nešto, da li Duh Sveti proizlazi iz oca i sina ili samo iz sina, nešto vezano uz majku. Dakle, vrlo sitne razlike. Ne? I kako je moguće da se događaju ovakve stvari? Ne? Kako je moguće da recimo, Crna Gora, kada uđe dakle, u nekakve političke turbulencije, završava sa time da Srpska pravoslavna crkva, onaj pokojni sada Amfilohije, njima postavlja vlast. Tu je bio nedavno ministar vanjskih poslova Krivokapić Crne Gore, koji, evo citirat ću, dakle, koji izjavljuje kako je to zbog odlikovanja Vojislava Šešelja. To doista je tako da se tu radi o prijetnji koja tek dolazi, jer da je to podrška politici zločina i da se priprema novo aktivno zlo. Zašto to govori? Zašto to govori čovjek iz jedne druge države koja ima otprilike isti... Pogledajte sukobe na ovim takozvanim regionu Balkanskih poluotoka. Dakle, svi ratovi koji su se događali su se između Srbije i nekog drugoga. Ne? Dakle, nismo mi ratovali sa Crnogorcima, nisu Makedonci sa Bugarima. Jesmo u Dubrovniku dole svoje dobro, ali ne znam. Ali to je bilo, dakle, ali to je bilo pod tom zastavom. Ali, gospodine Juriću, i Plenković je tu opet u kontradikciji sa samim sobom. Jer ako je on briselski, a je posebno pro-francuski, i onda kad Europski parlament, čini mi se, izglasa rezoluciju gdje upozorava na ovako djelovanje Srpske pravoslavne crkve o kojem je govorio i Prkačin, o kojem vi govorite, zbog čega se on ne pridržava te takozvane direktive? Dobro, direktive su vezane uz komisiju, ali vi ste ovdje donijeli nam izvješće, čini mi se, Europskog parlamenta o tom... O vanjskom upletanju demokratske procese u Europskoj uniji odnosi se, dakle, osuđuje se pokušaj Rusije da iskoristi napetosti među etničkim skupinama na Zapadnom Balkanu, kako oni to zove, kako bi se raspirili sukobi podjele, što bi dovelo do destabilizacije, i kaže, zabrinuti su zbog pokušaja pravoslavne crkve u zemljama kao što su Srbija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, posebno entitet Republika Srpska,
da promiče Rusiju kao zaštitnicu tradicionalne obiteljske vrijednosti. Znači, imamo situaciju da Rusija, da Evropski parlament vidi Rusiju kao jedan čimbenik koji pokušava destabilizirati situaciju, a Srpska pravoslavna crkva koja zagovara i afirmira Rusiju kao nekog dobročinitelja. Već smo spominjali danas i biskupsku konferenciju. Pupovac govori kao veliki vjernik i bivši partijski sekretar sa Filozofskog fakulteta o tome kako je to manjinska crkva koja širi ekumenizam. Pa to se najbolje vidjelo kako se kršćani i hrišćani slažu u slučaju Blaženog Stepinca kad su nam stopirali proglašenje njega svetim. I sad mene zanima, vi ste tu također htjeli navesti neke primjere svetaca svetosrblja. Dakle, problem je bio kod Stepinca jedan njegov pismo koje je bilo korišteno u procesu protiv njega, koje je očito bila neka krivotvorina jer je selektiv, izvučeni su neki dijelovi. Dakle, sam Porfirije kaže da je tu bilo nešto sumnjivo. Evo, dakle, nešto sumnjivo. Nije bilo jasno. Međutim, vi kad gledate o tome tko je sve i na koji način kanoniziran u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, evo, o tome je pisao jedan crnogorski publicist Miroslav Čosović, Bizarni sveci Srpske crkve. Ne? Dakle, knjiga nije demantirana, izazvala velike, žestoke reakcije u Fakat Srbiji. Fakat, jesu bizarni. Sad ćete vidjeti. Ne? Čosović kaže da je koristio materijale, recimo Mirka Đorđevića, to je vjerski analitičar, srpski publicist, prevoditelj i tako dalje. Filip David, to je srpski književnik židovskog porijekla. On je bio jedan od suosnivača onog Beogradskog kruga tamo s početka 90. godina koji kritizirao agresiju na koje su se događale, ali onako sa, recimo, jugoslavijskih pozicija i, recimo, izvore Stevo Vučinić, to je crnogorski aktivist i tako dalje. I sada on govori o tome tko je sve proglašen. U pravoslavnoj crkvi za proglašenje svetim je otprilike slično kao i u katoličkoj. Znači, osoba mora imati savršen moralan i neporočan život, ili ako je mučenik nastradao za vjeru, poslije smrti relikvije moraju ostati sačuvane. Dakle, tijelo ne smije biti raspadnuto. Ne? Po njegovom zagovoru, ako se neko molitvom obraća njemu, mora se događati čuda i osoba mora imati ugled. I sad pogledajte ko je tamo. Dakle, imamo i srednje vijeka nekoliko čudnih. Da vidimo ko je radio čuda. Dakle, sveti Stefan Nemanja, osnivač dinastije Nemanjića, u borbi za vlast ubio je rođenog brata Tihomira. Progonio je Bogumile, učinio je strašan genocid, koliko šta im je sve ratio. Cijeli život je ratovao, dakle, ubijao, borio se za vlastni teritorij i SPC na neki način, zahvaljujući njemu, i postala privatna crkva Nemanjića u to davno doba srednjeg vijeka, ne, kako bi se dinastija učvrstila. Ne. Dakle, on je proglašen svetim godinu dana nakon smrti, iako se nisu dogodila nikakva čuda. Ne. Onda imate, recimo, njegov sin Stevan, prvo vjenčani, koji je 1917. od papa Honoronija dobio krunu u očekivanju da će preći na katoličku vjeru. On je, dakle, otišao dalje svojim putem. Ne. Sveti kralj Milutin, to je sa 13. na 14. stoljeće, ratovao je, dakle, veliki ratnik, osvojio Sjevernu Albaniju, Makedoniju, ženio se 5 puta. Ne? Bizantski car Andronik II. Ponudio mu je svoju sestru Eudociju za ženu, no ona je pobjegla, jer očito je se nije sviđala tamo gdje je bila. 5 puta se ženio i svetac. Ali, pazite, dakle, ali onda je prihvatio Milutin II. Ponudu petogodišnju carevu kćer, Simonidu, ne? Tadašnju svoju ženu, petogodišnju. Pa taj je gori od ovih što su u Kongu kupiti djecu. E sad pazite, dakle, imao je ženu bugarsku princezu Anu, koju je poslao kao taoca u Carigrad. Ne? Žena, kada je bila, navodno, već sa 8 godina, on već ima nekakve odnose sa njom, intimne, ne? Tu se događa do oštećenja tijela i tako dalje. Kasnije, kada je ona porasla, odrasla, ona je pobjegla u Bizant. Prijavile su samostan, ali njen brat je vadi iz toga i vraća natrag Milutinu. Sad već zvučite ko Prkačin u nekim situacijama. Sveti Stefan Lazarević, bio turski vazal, proglašen je za sveca 1927. On je pomogao Osmanlijama da dođu na vlast u Turskoj, ne, kao dinastija. Ne, kasnije Osmanlije onda osvajaju cijelu dio, dakle, jugoistočne Evrope. On je spasio islam u Evropi u onoj bici kod Nikopolja u sjevernoj Bugarskoj, jer je bio na strani
turskog sultana Bajazita, koji je tada ratovao protiv Ujedinjene kršćanske koalicije. Ne? Dakle, on u trenutku kada austrougarski car Sigismund nakon neuspjeha francuskih trupa kreće u centralni prodor, on dolazi sa 5000 srpskih konjanika i preokreće ratnu sreću u korist Turaka. Kasnije su Mongoli spasili kršćansku Evropu, jer je njihov jedan kan pobjedio ovoga Bajazita i tako. Dobro, to je još jedan svetac. Dalje? Imate Sveti Joanike Lipovac za vrijeme Drugog svjetskog rata, idemo malo u novije vrijeme. Ne? Uh-huh. Upravljao je Crnogorskom primorskom eparhijom, bio je suradnik talijanskih fašista, komunisti ga likvidirali 45. Ali on je bio suradnik jer su oni organizirali logore za Crnogorce koji su bili suradnici valjda partizana na drugoj strani, odnosno ono što je četništvo zagovaralo, i tu je bilo oko 50.000 ljudi koji su bili deportirani, mučeni, likvidirani, ubijani itd. Ne? Nakon što su pali Njemci, dolaze Njemci, on se sa njima jednako zbližuje, recimo Zdravicu, evo tu objavljuje publicist Čosović, kaže vojnici na Novu godinu 1944. godine. Ne? Vojnicima Velikog Njemačkog Rajha naročita mi je čast činiti da mogu najslavnijoj vojci svijeta i svih vremena čestitati Novu godinu u ime svoje vlade i svoga naroda, navodi su u knjizi Mrtvi ne zbore Branka Filipovića. Simpatizer Ive Andrića. Da, Nikolaj Velimirović, to je možda najkontroverznija situacija, jer Srpska pravoslavna crkva ga smatra svecem, nekakvim Ivanom Krstiteljem, Ivanom Zlatoustim svojih nekakvih standarda. Ne? On je osnivač političke ideologije svetosavskog nacionalizma. Smatra se inspiratorom Ljotićeve ideologije. Mislim, Dimitrije Ljotić je bio uvjereni nacist. On je, recimo, njegovi vojnici Njemcima u listopadu 1941. u Kragujevcu isporučivali Srbe koji su ovi kasnije streljali. Dakle, za srpske standarde bi trebao biti neprihvatljiv. Ne? Imao je antisemitske stavove, navodi Čosović, govori o Židovima, Židi su Hrista raspeli, naveli, doveli demokratiju, štrajkove i tako dalje. I sve to su izumi Židova, odnosno oca njihovoga đavola. Evo, to govori. Marko, okej, znači to je taj Velimirović. Ali kako nikada nama Hrvatima nije palo na pamet, pa ni našim biskupima i malo kojem vladajućem političaru, predbacivati njima, oni su sebi svoje svece izabrali i to govori o njima. Odakle pravo njima da se oni nama miješaju o to? Ko je njima dao pravo? To je ono Prkačinovo što je rekao. Ne zanima njega Pupovac. On ga je nazvao kako ga je nazvao. Problem je Plenković. Zbog čega su dali Srbima legitimitet? Zašto uopće pitati Porfirija i Srpsku pravoslavnu crkvu o tome Je li Stepinac svet? E vidite, to je bit svega. Ne? Dakle, da imamo poantu emisije. Oni da. Mogu raditi što god hoće u svom dvorištu na način kako to rade. Ne? I uopće naše da se s time složimo. Ali zašto mi na to pristavimo? E, tu dolazimo do onoga što smo ranije rekli. To je jedna posebna vrsta neke hrvatske političke patologije koja onako seže daleko u povijest, da sad ponovo ne idem. Zašto je to tako? To je ta jedna servilnost, neka kmetovština koja je prisutna kod jednog manjeg dijela ljudi hrvatskog naroda koji su bili tu raznim udbaškim dinastijama, jugokomunističkim agenturama i tako dalje, ranije Mađaroni, Germani i tako dalje, koji se onako, to je jedno obiteljsko nasljeđe koje se onako prenosi gotovo u nekakvoj genetskoj strukturi sa oca na sina i tako dalje do dana današnjih. I tome se može suprotstaviti samo na način kako je to bilo 90. godina, a ja sam duboko uvjeren da će se to dogoditi ponovo. Gospodine Juriću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Mogli bi još satima pričati. Malo nam je vremena uzeo i Ante, ali gledatelji neće zamjeriti. O Davosu nismo, priloge smo imali. Nastavljamo mi priču u ponedjeljak i neke druge priče. U svakom slučaju, Hrvatice i Hrvati koji nas gledate u domovini, u iseljeništvu, hvala vam lijepa na pozornosti, želim vam ugodan vikend, pjevajte, veselite se, budite u lijepom društvu, a mi se vidimo u ponedjeljak u 20 sati i 5 minuta. Doviđenja.